U nedjelju navečer na stazi u Imoli u klasi Formule Renault 2.0 pobjedio je vozač Creator Racing tima Christian Habulin. Rezultat za povijest, dan za pamćenje. Prva je to pobjeda za jednog Hrvata u seriji Formule. Nakon kvalifikacije u kojima je izborio 5. poziciju, Habulin je prvu utrku završio kao 3. Najzanimljiviji trenutak dogodio se 2 kruga prije kraja kada je počeo stizati vodeći dvojac, no zbog sudara na stazi u cilj se ušlo pod sigurnosnim automobilom. Pehar je bio u rukama i čekala se druga utrka. Start s 4. mjesta, u Creatoru su znali da mogu brže. Habulin je već nakon prvog kruga bio na 2. poziciji, a nakon još 3 na vodećoj. U posljednjim kilometrima gubi i vraća mjesta, ali u cilj ulazi gotovo paralelno s drugoplasiranim Darijem Kapitanijem, no 15.000 bilo je dovoljno da se u Imoli čuje hrvatska himna. Vozač Creator Racing tima zakoračio na najvišu stepenicu pobjedničkog postolja i upisao se u povijest kao prvi hrvatski pobjednik u kategoriji Formule, a Creator Racing tim kao prva hrvatska momčad s osvojenom pobjedom. Definitivno nismo očekivali pobjedu, već prva utrka je bila iznenađenje, ko što kažeš, ali druga utrka je stvarno veliko iznenađenje. Vodio sam pola utrke i u zadnjem krugu sam vidio da je to i na pola staze u jednom zavoju jednostavno je pobjegao zadnji kraj i mala pogreška i odmah mi se približio drugi i zadnjih pola kruga je bilo borbe do kraja i kroz cilj smo ušli praktički zajedno. Desetinke su odlučivale o pobjedniku. Prva utrka koja se vozila u Monci pokazala je potencijal, no pobjedu tako brzo uistinu nitko nije očekivao. Najmanje pokretač i direktor Creatora Davorin Štetner. Kiki je u prvoj utrci najavio velike stvari i nisu baš bila vesela lica oko njega. Sad gore malo kiselosti bilo, ali pokazao da je stvarno karakter, vodio je većinu utrke, izborio se za to prvo mjesto i na kraju ga obranio. I stvarno bio je foto finish. Ja sigurno nisam mogao vjerovati da će se penjati na tu pobjedničko postolje i preuzimati nagradu za tim. Habulin će u svoju sobu trofeja dodati još 2. Dugo će se pričati o legendarnoj Imoli, ali misli su već usmjerene na 3. utrku koja se 22. srpnja vozi u Misanu. Tako to rade pravi trkači. Otac je ponosan na njega. Čemu je tajna uspjeha? Uvijek sve radiš sam. I još jedan dokaz da Hrvatska može sama sa svojim snagama pobijediti bilo gdje u svijetu. Creator Racing Team logistički je bio najskromnija momčad u Imoli. U tom pogledu teško se uspoređivati s Talijanima. Na stazi je druga priča. Kristijanov mehaničar u svom poslu nadmašio je dugogodišnje stručnjake. Sreća je bila velika. Ova pobjeda je super, to smo čekali cijelo vrijeme. Nešto neopisivo super, Dečko iz Vrapča nakon 4 utrke je vodeći u talijanskoj Formuli 2.0 Renault seriji. Sasvim sigurno pred nama je zanimljiv ostatak sezone.